Veternica, Matešićka, Veliki Jadrč i Opičeva samo su neke od neobičnih imena špilja i jama koji su posjetili polaznici proljetne speleološke škole Planinskog društva Velebit. Nalazimo se znači na Gorskom zrcalu, to je znači jedan od prvih izleta škole, gdje školarci, imamo ih 28, znači dosta velik broj ljudi, se prvi put upoznaju sa tehnikama penjanja i spuštanja. Znači škola traje mjesec i pol dana. Tokom tih mjeseci i pol dana oni zapravo dobe jedno osnovno znanje o speleologiji te o boravku u prirodi. Oni dobe znači onaj planinarski dio, znači kako se kretati u prirodi, oprema, šta nositi, ruksaci, kako bivakirati, znači prespavati u bilo kojim situacijama u prirodi, te dobiju još jedno esencijalno znanje što se tiče speleologije, kretanja znači u špiljama, znači kretanja u tim otežanim uvjetima kada imamo mrak, blato, vlagu, iscrpljenost. I na kraju zadnji test je znači jama negdje 60 do 100 metara koju oni moraju savladati sami. Na speleološku školu odlučila sam se full slučajno. Prijatelj me pozvao, on je odlučio ići. Čula sam da je fora zabavna. Interesiralo me čega ima u tim dubokim crnim jamama. To je jedini dio svijeta gdje se još može doći da niko nikad nije bio. Što je zapravo speleologija? Speleologija je aktivnost gdje se ljudi bave ulaženjem u podzemne prostore, bilo da se radi o horizontalnim objektima, špiljama ili vertikalnim objektima, jamama. Ona obuhvaća u sebi i dio sportskoga gdje je potrebna određena fizička i tehnička pripremljenost ljudi, a isto tako ima puno elemenata znanstvenoga, zatim dijelove crtanja, dakle jedna kompleksna aktivnost koja obuhvaća puno toga u sebi. 30 metara visoka okomita stijena, koja se ne bez razloga naziva zrcalo, činila se sasvim prikladnim mjestom za pitati buduće speleologe o prvim dojmovima. Strah me trenutno nije, jer ne smijem uopće o tome razmišljati, jer se petljam sa spravicama. Prvi put ovo radim i predobro je. Pa, okej. Dobro je bilo. Adrenalin i sjaj u očima. Pa nije strah, više možda neiskustvo. Nema straha, nema treme. Prvi put sam na sceni i osjećaj je ludilo. A kako su sa školarcima zadovoljni instruktori? Donijeli su puno hrane, čime su impresionirali naravno sve instruktore, što je naravno najbolja stvar što se može desiti, puno hrane i kolača. I time su naravno odobrovoljili sve, pa su svi prema njima dobri, ne? Nakon što su vještine penjanja i spuštanja izbrusili na svjetlu dana, bilo je vrijeme da krenu i u mračne dubine. Da bismo vam to zorno prikazali, iznad 50 metara duboke jame napravili smo prečnicu s kojoj sam cijeli događaj mogao snimiti iz ptičje perspektive. No da bi osjetili pravi speleološki, to jest velebitaški duh, morali smo se spustiti puno dublje, a tamo je bilo blata do vrata, totalni mrak. Kad ugasiš sva svjetla, apsolutno ništa ne vidiš prst ovako pred nosom. Bili smo neki 9 sati u špilji, provlačiš se kroz ušice igle, kroz tunele, strah te, ne znaš što radiš, zanimljivo sve u svemu. Odlično je bilo, je to duboko, hladno i kaj ja znam, bilo je svega. Imali smo, ne znam, šišmiševa dvorana, kroz ušicu igle smo išli, to je koma, moraš se provlačiti da ne znaš di si. Na par puta kad smo morali stati penjac i spuštati, smo se malo ohladili pa je bilo zima, ali to je tako uvijek tako, bilo je fakat dobro. U takvim često za život opasnim situacijama ipak je najvažnije da oni budu skroz sigurni, da se osjećaju sigurno i da imaju povjerenja u sebe i ljude oko sebe. Dakle, instruktore koji im pomažu u tom početnom savladavanju strahova i prepreka u podzemlju. Nakon gotovo mjesec i pol truda i intenzivnog treninga, mlade speleologe čekalo je posljednje iskušenje, krštenje.
Na sreću samo simbolično. I na kraju tulum uz vatru do dugo u noć, jer speleolozi su na mrak i onako navikli.